dava unikalna varijanta virusa koji ima nešto drugčije karakteristike nego sve dosadašnje varijante. To je više manje već poznato, dakle radi se o jednoj blažoj bolesti, pogotovo za osobe koje su cijepljene, ali varijanti koja je naučila zaobilaziti imunološki sustav i zaražava ponovo one koji su već preboljeli i oni koji su cijepljeni i širi se daleko brže nego što su se širile sve dosadašnje varijante. Ono što je bitno za ovu kategoriju, dakle smanjenje izolacije i karantene, odnosno samoizolacije, je to da inkubacija traje nešto kraće nego kod prethodnih varijanti, a isto tako ova blaža bolest i srednje teška bolest traje kraće i osoba je kraće zarazna nego što je to bilo sa deltom i sa prethodnim varijantama, što nam daje mogućnost da razmišljamo o skraćenju samoizolacije, odnosno karantene, i izolacije za bolesne. Jučer je izašao dokument ECDC-a u kojem oni također preporučaju zemljama da razmotre mogućnost da se izolacija skrati, pogotovo kad postoji opterećenje zdravstvenih sustava i opterećenje društva općenito što se tiče velikog broja oboljelih i osoba u izolaciji i u samoizolaciji, što nam daje mogućnost da razmišljamo u smjeru skraćenja. Dakle, to će biti regulirano preporukama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo koje će se donijeti vrlo skoro, ali ono što smo mi ovdje dogovorili je da razmišljamo u smjeru skraćenja karantene za sve osobe cijepljene i necijepljene na 7 dana i da razmišljamo o skraćenju izolacije za bolesne osobe za one koji imaju blagu ili srednje tešku bolest na 5 dana, s time da bi izašli iz izolacije trebaju biti 24 sata bez simptoma i napraviti brzi antigenski test. Za sve ostale će karantena za necijepljene osobe i izolacija ostati kao što je bilo do sada. Evo, to su novosti o kojima smo razgovarali i smjeru čega razmišljamo da nove preporuke Hrvatski zavod za javno zdravstvo objavi u sljedećih nekoliko dana.